Kad ćete raditi manifestiranje partnerstva? Da li slijediš svoju svrhu i smisao? Srast. Pa ne, ali mene to ne zanima, ja bi partnera. Kakvog bi ti partnera? Ako hoćeš bilo kojeg, ja ću se sad spustiti dole i doneću ti dva. E, ali ti ne bi bilo kojeg. Ti bi nekog koji rezonira sa tvojim sustavom uvjerenja, sa tvojim pogledom na svijet. Ok, super. Kako ćeš ga privući? Dakle, kako će, recimo da baš taj, evo sad tu dole prolazi ispred tebe. Kako će ti znati da je onda, kako će on znati da, kako ćete se vi prepoznat? Ali ako ti izneseš vani to s čime ti rezoniraš, glazbu, brojke, slike, šta god, onda neko ko s ti rezonira će reći, wow, ja nisam odavno vidio ovako dobro financijsko izvješće. I onda ćete se vi zapričat na tu temu. A iza dobrog financijskog izvješća stoji umjetnost. Traljavo financijsko može napraviti bilo ko. Imate aplikacije gotove. Ano, klik i on ti napravi godišnji obračun. To je okej. Ako tebi to strast, onda ćeš ti iz tih brojki zaključiti da je pogreška te tvrtke što previše vremena ulaže u proizvod A, a umjesto u proizvod B, jer za proizvodom B postoji puno veće tržište koje si ti zanemario jer si fokusiran na A. Ali to ne dolazi tako što ti to daješ preko volje. To dolazi iz toga što tebi te brojke pjevaju. Ako ti brojke ne pjevaju, a radiš ih, polako počni tražiti nešto što s tobom ima više smisla. Niko ne kaže uzmi sjekiru, odreži svoj stari dio života i napravi novi. Doćemo do toga, ali ta se tranzicija može izvesti polako. I kad nađete svoju brazdu, kad nađete nešto s čime malo rezonirate, ono, imali smo sad anketu na Facebook grupi, kao koja vam je najveći problem oko traženja strasti. I sad naravno najveći broj ljudi, 350 čini mi se, je rekla da ne zna koja je njihova strast. Okay. Ali drugi najveći broj ljudi kaže, pa ja nešto tu radim, ali nije to baš to, ali imam osjećaj kao da se krećem prema tome. E, to je to. Radiš najbolje što možeš, ono čega se možeš sjetiti. I onda prirodno digneš svoju vibraciju, jer ispunjavaš svoju svrhu i smisao, i onda vidiš sljedeći korak. Ne vidiš ga sad. Vidiš ga kad se popneš jednu stepenicu. Možda put ima 70 stepenica. I ono, u svakom trenutku, od svih stvari koje ti se nude, poduzmi akciju nad onom koja ti predstavlja najveće uzbuđenje. Ne znači čekaj da ti nešto bude 100%. Ako ti se nude 4 stvari, jedna je 8%, druga je 5%, 4% i 2%, onda uzmeš ovo od 8%. Jer to je najviše od ponuđenih. 8, 5, 4 i 2 je najviše 8. I tek onda ćeš dobiti sinhronicitete, informacije, ideje, ljudi će te ulaziti i tako dalje, koji će ti pokazati nešto će biti 12%. Onda radiš to. Onda i taj se polako gradi.